svetoga duha. Blagosloven Bog naš, tak nas na uvijek i u vijekove, vijekova. Majke Nikole Tesle. Naših prijatelja iz antifašističke lige i dokumente ovdje. Kad bi podržavljene politike sjećanja bile doista čiste kao suza, kao što kaže jedna strana, ili bile istinske suze, kao što očekujemo od druge strane, onda bi u njima bila i suza majki iz Petrovačke ceste. I suza onih koji ovdje uderingaju, Kijanima, Tomingaju i drugim selima oko ovih spomenutih triju sela, ali i suze pobijenih u širokoj kuli sjeverozapadnije odavde. A zbog toga nema ni osjećaja javne odgovornosti, ni odgovornosti onih koji su za to pojedinačno odgovorni. Za nas je to i ove godine prilika, možda više nego li prethodnih godina, da progovorimo protiv toga da se obilježavanje vojno-redarstvene operacije Oluja i obilježavanje egzodusa Srba, koje je ona prouzrokovala, pretrvara nastavak ratovanja i onemogućavanje suočavanja sa svim njegovim posljedicama.